On poznaje ovaj put u šumi, ostavit će tragove. Vjerujem ti, deda. Deda, šuma danas izgleda veća. Da, ali smo zajedno. To nas čini jakima. Misliš li da nas čeka? Znam da čeka. Pogledaj, tu su tragovi, tu je prošao. Blizu smo, deda, pratimo. On voli vodu, potoke. Da kao i tvoja baka. Što ako se plaši? On je hrabar, baš kao i ti. Moramo požuriti. Ne bojim se, deda. Čuješ li ga? Slušaj srcem. Nosio me je kad sam bio tvojih godina. A šta ako je zauvijek otišao? Onda se sjećamo, ali i dalje se nadamo. Ovdje smo! Nema ga! Vratimo se kući! Djede... Moj stari prijatelju, Našao nas je! uvijek se vrati. Sljedeći put ja ću ga čuvati. A on će čuvati tebe.